U roku od 60 dana Tuzla će dobiti još jedan most koji će povezivati Panonska jezera sa zapadnim dijelom Korza sa centralnim gradskim parkom. Izgradnju mosta koji će povezivati kompleks Slane banje i Panonskih jezera s gradom i gradskim parkom bit će postignuto nekoliko ciljeva, istakao je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Osim neupitne bezbjednosti pješaka i mosta koji će biti izrađen samo za njih, usluge Tuzlanskih Slanih jezera trebale bi biti znatno poboljšanje. Postižemo cilj da i Panonika postaje rentabilnija, jer će tu biti ugostiteljski objekat koji će raditi i kad ne radi Panonika. Postižemo cilj da tih 5-6 hiljada kupača dnevno u dane sunčane puni zapadni dio Korza i bude prilika za ugostiteljske objekte u zapadnom dijelu Korza. Na mostu će biti izrađena i kapija koju će koristiti građani koji sa sjeverne magistrale budu prelazili mosta ne budu posjetioci Panonskih jezera. U realizaciju ovog projekta koji će predstavljati pješačko-rekreativnu zonu u Tuzli, gradska uprava uložila je oko 280.000 maraka. Ovo će ujedno biti jedina i najveća neprekidana pješačka zona u Bosni i Hercegovini koja će počinjati od Slane banje do same jezgre Tuzle. Osim ovoga mosta, mi idemo i sa mostom koji veže Zlokovac Stupine. Tu je sve završeno i kad smo dogovorili sufinansiranje sa USAID-om, USAID je rekao da moraju biti liftovi za invalide, pri kraju je to doprojektovanje i onda idemo i u gradnju tog mosta, pješačkog mosta. Nakon provedenog postupka odabira korisnika, Komisija za dodjelu stanova po osnovu uspostave prava služnosti na stanovima u vlasništvu grada Tuzla, kolegiju gradonačelnika dostavila je nacrt odluke koji je prihvaćen i upućen gradskom vijeću na usvajanje. Riječ je o dva stana koji bi trebali biti stavljeni na služnost porodici poginulog dobitnika ratnog priznanja Zlatni Ljiljan i 100%-nom ratnom vojnom invalidu. Javni poziv je upućen, provedena procedura, aplicirali su kandidati, oni koji su aplicirali, mi smo izvršili bodovanje i utvrdili preliminarnu rang listu. Na istu nije bilo prigovora, znači ona je postala konačna i na osnovu toga se pristupilo izradi ovih prijedloga odluka. U dogledno vrijeme vidjet ćemo dalje šta će se dešavati. Kolegi gradonačelnika utvrdio je danas i prijedlog regulacionog plana Pecare 2 koji će biti upućen na narednu sjednicu gradskog vijeća kako bi bio razmotren.